koaliciju zagrebačkih socijaldemokrata na prijedlog današnjeg rješenja prometnog za zapadni dio grada. To je izgradnja denivelacije kroz ulicu Met Potoki koja bi trebala spojiti Gajnice i Stenjevec sa naseljem Špansko i ta cesta, ta prometna arterija koja je inače u Vuku prema našem prijedlogu bi jednostavno trebala povezati Gajnice i Stenjevec sa Španskim i ispiti na City centar Zapad i na metro. Ta inače prometnica se nalazi u Vuku. U planovima je također i Tomaševićeve vlasti da se napravi denivelacija ovdje na ulici Met Potoki, no sama denivelacija je parcijalno rješenje. Nema pravog rješenja bez kompletne arterije, bez kompletne prometnice Met Potoki koja bi trebala izbiti na City centar West, odnosno na metro, odnosno na Srpsku cestu i na taj način povezati ovaj zapadni dio grada. Zašto je to važno? Zato jer se na ovom koridoru stvaraju ogromne prometne gužve. Inače od Škorpikove do Oranica, gdje se nalaze denivelacije, je 3,6 km bez denivelacije i bez pružnog prijelaza. To ovdje stvara katastrofalne gužve, a ova prometnica i ova denivelacija bi rasteretila gužve, ali bi i u Španskom, koje je jedno od najbrže rastućih naselja u gradu Zagrebu, posebno zapadno Špansko, otvorilo prostor i aktiviralo dvije parcele koje su u zoni D, dakle s namjenom D, to je zona za vrtiće i škole. Poznato je da zagrebačka naselja koja se ubrzano grade, poput Španskog, poput Laništa, poput Svete Klare, muče veliki problem sa vrtićima i školama. Na ovaj način te zone bi se aktivirale, odnosno sa produženom ulicom Met Potoki postojao bi pristup do zoni D, odnosno moglo bi se pristupiti gradnji vrtića i škole u Španskom, što je apsolutno nužno, jer u Španskom pretežno sada obitavaju mlade obitelji, a u sljedećem periodu od godinu ili 2 dana tamo se planira izgraditi još dodatno 500 do 1000 stanova, sve oko ulice Šoljanova, što i sami vjerojatno znate i što ste vidjeli. Ova interesantna je dionica još i zbog toga, to je zato i naš prijedlog, jer na njoj nema praktički puno rješavanja imovinsko-pravnih odnosa koji su obično skupi i to dugo traje. Dakle, ova dionica je praktički čista i može se prionuti radovima da se spoje Gajnice i Stenjevec sa naseljem Špansko, odnosno da se razmeriti čitav ovaj zapadni dio grada. To je naš prijedlog. Dakle, prijedlog socijaldemokrata je ova neophodna gradska arterija koja će povezati Gajnice i Stenjevec sa Španskim preko izbića na Srpsku cestu i da teretit će i promet, ali omogućit će i izgradnju vrtića škola u samom brzo rastućem naselju Španskom. Druga stvar, danas smo sazvali pres konferenciju između ostalog i zbog afere koja će potresati u sljedećih nekoliko vjerojatno tjedana gradsku upravu i Tomaševiću u gradsku upravu, jer naravno postoje ozbiljne indicije da se radi opet o namještanju natječaja. Prošli tjedan Tomašević je slavodobitno objavio da će grad Zagreb nabaviti 11 rabljenih tramvaja koji će voziti na zagrebačkim tračnicama. Mi smo detaljnom analizom tvrdili da je riječ o namještanju javnog natječaja za 11 tramvaja koji nisu stari po Tomaševićevim riječima između 15 i 20 godina, nego su stari 27 godina, koji su umjesto u staro željezno dolaze iz Augsburga ovdje u Zagreb. To je ozbiljna indicija na zlouporabu položaja i ovlasti i još jedan namješteni natječaj u gradu Zagrebu koji možemo potkrijepiti s nekoliko teza. Prvo, postavlja se pitanje zašto grad Zagreb naručuje tramvaje stare 27 godina, a po njihovim riječima oni naručuju te tramvaje samo zato da se premosti ovaj period 2 godine do nabavke novih tramvaja. Dakle, to je potpuno nepotrebno i glupo. Iz jednostavnog razloga zato što novi tramvaji mogu voziti do 30 godina. Zašto se onda naručuju tramvaji stari 27 godina i građani grada Zagreba će to morati platiti? S druge strane, zašto se nabavlja baš 11 tramvaja? Zašto se ne nabavlja 10 ili 15 tramvaja ili 20 tramvaja, je to bio dio neke analize? Ne, 11 tramvaja se nabavlja zato jer je točno toliko tramvaja iz 96. godine vozilo na ulicama i tračnicama Augsburga. A to se može vidjeti i u namještenoj specifikaciji na javnom natječaju. Dakle, na javnom natječaju namješta se točan natječaj, točan tender za točno taj oblik tih tramvaja koji dolaze iz Augsburga.
Propisuje se da natječaj, da tramvaj mora imati 3 motora, što zadovoljava, da mora biti niskohodan, što zadovoljava, da ukupan odmak od poda mora biti do 35 cm, ovi imaju 30 cm, da širina vrata mora biti veća od 1,2 metra, ovi imaju 1,25 metra, da širina tramvaja je između 2,25 metra i 2,3 metra, ovi tramvaji su 2,3 metra, da dužina tramvaja mora biti veća od 26 metara, tramvaji iz Augsburga imaju dužinu 26,8 metara, da broj prevezenih putnika u tramvaju mora biti veći od 145, ovi tramvaji mogu prevesti 159, da broj sjedećih mjesta može biti 55, ovi tramvaji mogu imati sljedeći broj sjedećih mjesta 62. Dakle, riječ je o kompletno namještenim specifikacijama javnog natječaja za tramvaje iz Augsburga koji su umjesto na staro željezo i umjesto da grad Augsburg plati reciklažu za te stare kante Tomašević kupuje, neko će za to uzeti masnu proviziju, staviti u džep i te stare kante će nažalost se voziti po zagrebačkim ulicama. Još jedan sporni detalj kad su u pitanju te stare kante je taj da se naručuje samo 1 do 2 seta rezervnih dijelova. Zašto to govorim? Što će biti kad se ti rezervni dijelovi pokvare, a mi smo naravno našom analizom utvrdili da tvornica koja je proizvodila te tramvaje više ne postoji. Dakle, nju je kupio Bombardier, ta tvornica više ne postoji i što će biti kad se ti dijelovi pokvare? Hoće li se opet Tomašević izvlačiti kao u slučaju rijeđeg odvoza čistoće i kamiona čistoće, na primjer na to da pali rezervnih dijelova na gradu? Hoće li opet rat u Ukrajini ili nekakav drugi svjetski konflikt biti kriv za to što će ovim tramvajima paliti uskoro rezervnih dijelova, a da ne govorimo o tome da Zagreb nabavlja te stare kante za koje jednostavno je nevjerojatno da će voditi na zagrebačkim tračnicama. I ja jedino što mogu pozvati kao i uvijek na ovim pres konferencijama, a to sam do sad radio u nebrojena prilika, USKOK da ispita stvar i pozivam gradonačelnika da odgovori zašto laže, zašto obmanjuje zagrebačku javnost i zašto se iz Zagreba na ovaj način izvlače novci kada je evidentno da se kupuju stare kante koje su umjesto na starom željezu će završiti na zagrebačkim tračnicama. Prema tome, to su odgovori na koje on mora, to su pitanja na koje on mora dati odgovor i očekujemo što prije. Ako pozivam vas također da mi ćemo vam poslati u priopćenju i točne specifikacije samog natječaja, kao i stranice na kojima se nalaze svi podaci, tako da sve teze koje sam danas iznio ovdje su, znači, se mogu potvrditi čvrstim dokazima. Dakle, sve teze koje sam danas iznio ovdje se mogu potvrditi čvrstim dokazima sa linkovima kojima ćemo vam poslati, a tiču se nabavke tramvaja u inozemstvu i Augsburgu, linkovima iz Njemačke i detaljnom specifikacijom javnog natječaja koji je naravno fingiran sa podacima o zapravo gabaritima svakog tramvaja i svakog pojedinog vozila. To ćemo vam isto sve poslati, tako da vam evo stojimo na raspolaganju za sva moguća pitanja. Sagradi na trasi koja ima riješene imovinsko-pravne odnose i da ta trasa, odnosno ta prometnica ide skroz do servisne ceste koja se nalazi između City centra West i metroa. Na taj način spojit će se kompletan ovaj zapadni dio grada, smanjit će se gužve jer između Oranica ovdje i Škorpikove je 3,6 km bez denivelacije, a ovdje vidite, kao što vidite na ovoj trasi, u ovoj zoni se nalaze se dvije zone D za vrtić i školu i ova prometnica će aktivirati te dvije zone D i omogućit će da se u zapadnom Španskoj, koje se sve brže gradi, koji ima sve više mladih obitelji, izgrade vrtić i škola, čega kronično hvala.